Zemlja prije svega čini narod. Palestinci narod je vrlo sličan bosanski narod. U smislu da smo mi gostoprimljivi. Mi volimo ljudi kad nam dođu. Naša zemlja je istorijska zemlja, mislim, tamo je onaj Al-Aqsa. Ti živiš u istoriji tu. A naša klima je super, mislim, mediteranska klima, imamo super hrane, imamo sve, imamo šume, imamo mountain, planine, imamo bio sam nedavno u Grčkoj. I to je taj neki osjećaj, ono, more, lijepo vrijeme, toplo, ali nije toliko ono. A ovako Ali opisuje svoju rodnu zemlju, Palestinu. Prije 9 godina stigao je sa porodicom u Bosnu i Hercegovinu, te je ovu zemlju prihvatio kao svoj drugi dom. Ja sam živio tamo 13 godina. Ja sam imam sad 26, znači pola mog života je bila izvan Palestina. I kad sam ja imao 13, mislim, tata je umro i majka je bila ono naš hranitelj, je li to riječ? I mislim, ekonomska situacija je bila loša, tako da smo u stvari odlučili da idemo. Bili smo u Saudi Arabiji 4 godine prije što smo u stvari došli ovdje. A došli smo ovdje pošto je majka ovdje studirala, ima uvijek neke lijepe sjećanje. Ali je u Sarajevu završio medicinski fakultet. Tu je stekao prijatelje, te se tu i zaljubio. Prihvati ljudi kao da si neko njihov i posebno kad ti pokažeš da hoćeš da pričaš jezik. Tako da imam dosta prijatelji, onaj, sad sam, šta je riječ, ono, zaručen. Čestitamo. Hvala. Bosanka, je. Yeah. I eto, to ti pokaže koliko stvari, ono, volim Bosnu i Bosna me voli. O dešavanjima u Palestini često razmišlja. Razmišlja o svojim prijateljima, komšijama, porodici, te na koji način može pomoći. Mislim, naravno, razmišljam svaki dan i nekada budem imam neku osjećaj krivicu što živim u sigurnosti, a moji ljudi tamo ne. Mi znamo našu istinu i sve što je ono na laž napravljen, to će doći jedno vrijeme to i će nestati. Ja kao Palestinac sad koji živu u inostranstvu mogu bojkotovat, to je jedna stvar, a druga stvar je pričat. Da li je ovdje, da li je u Njemačkoj, da li je bilo gdje. Ja bih volio vratiti u našoj zemlji, ali kad Zapada pošalje 14 milijarda dolara da bombarduju naše ljudi, da maltreviraju naše ljudi, kako ću ja vratiti? Ali hoću vratiti. Iako ne znam sad da li ćemo živjeti tu, ali imamo mi kuću tu, imamo mi zemlju tu, to će uvijek ostati. I ako Bog da ćemo imati i više. On sa budućom suprugom ide za Njemačku, gdje će nastaviti graditi svoj život, ali će uvijek misliti o Palestini, ali i o njegovom drugom domu, a to je Bosna i Hercegovina, koja ga je objeručke prihvatila. Ta mislim, hoćemo sad da živimo u Njemačkoj, sad zadalje ne znam, iskreno, ono, ne znam, mislim, uvijek ćemo imati neke veze s Bosne, volio bi nekada imati nešto u Bosni, možda živjeti, ali to je sad ono u budućnosti, ko zna gdje, šta, ne znam. Ali Bosna će uvijek, mislim, imati mjesto u mom srcu. Mislim, baš mi je drago, mislim, sad što ću ženiti Bosanku, da ja ću držati moj bosanski jezik.